Dame i gospodo, mi dalje dijelimo najbolja priznanja najuspješnijima i najboljima u ovoj državi. Jedan od njih je svakako i legendarni Hrvoje Puškarić, koji je proglašen po glasovima naših gledatelja za najboljeg slikara u Zagrebu. Hrvoje, ujedno čestitam ti na priznanju, a ujedno ti čestitam rođendan koji ti bio prije par dana. Pozvat ću našu šarmantnu seksi hostesu da ti čestitam. Čestitam, Hrvoje. E sad, ja ti sad moram nešto otkriti. Znači, kako smo se vratili iz Paga, ovo je tvoje. Priznanje, da. To primila kao to je moje. Znači, mi smo našim gledateljima često spominjali tebe. Hrvoje vam je ovaj simpatični trubač u Mladinovom spotu. I ja sam pokazivala kako ti hodaš na plaži u svojim ultra kratkim... gačicama iz Brazila. Hoćeš vidjeti? Ajde, da vidim. I to su naši gledatelji. Imam neke manekenske inspiracije. Inače, za vas koji ne znate, Hrvoje je nekada kad bio mlađahni momčić, bio je maneken Paco Rabanne, ali tako? Da. Idemo se pomaknuti da vidimo sliku. Ja ćemo ovako, ajmo ti i ja uzeti jednu. Hrvoje ima atelje u Ilici 69 ili 96? 96. 96. Wow, evo, Slavko je opet mali od kužine. Ulja na platnu koja su fantastična. Je li ovo Kuba? Hrvoje radi na Kubi. Inače, jedan old-timer kubanski koji je slikan ispred Kapitolija, ispred njihovog parlamenta. I tu je ovako glavni turistički džir gdje se ljudi prolaze. I to je prepoznatljiva tema moja. Inače, obožavam slikat. Havana me inspirira i Kuba. Sad vam je jasno zašto je dobio nagradu za najboljeg zagrebačkog slikara. Ajmo i drugu sliku pokazati. Kaj sad hostesa opet valja, jel? Dobro ti ide posao. Da, pa znaš. To radimo slobodno dan. A ova slika? A ova slika je jedna slika iz plesnog ciklusa. Pa di ko pleše? Pa tu plešu plesni parovi, inače... Aha, evo, tu je jedan čovječuljak, vidim ga. Da, slika je nastala u Barankiji u Kolumbiji i predstavlja jedan salsa festival njihov koji je tradicionalno održava se svake godine i na njemu inače i sudjeluje Shakira, jer Shakira je iz Barankije i to je jedan njihov svojevrsni tradicionalni način obilježavanja plesna kultura. Uvijek sam ti lijepo ružu stavila. Bit će mi da. Cura će ga ubit. Hrvoje, osim što odlično slikaš, osim što si bio nekoć maneken, osim što hodiš ovak... Osim što sviraš trubu u spota Mladenu Burača, da. A kako je bilo to? Jel te malo maltretirao i to? Loše, to je krv posao, to je stalno to kad nisi školu završio? Tisuće puta je. Dok nismo ispeglali sve scene kako trebaju biti. Čuj, ti si, dobio si priznanje zato što si naravno vrlo talentiran, tvoje su slike sjajne, akademski si slikar. Sretan rođendan je u moje ime. Da, hoće puca pas. Nisam bila pozvana za rođendan, pa nema, nije me zvao na rođendan, nema puca. Da, bit će još, ima vremena. Ti si veoma prisutan na estradnom hrvatskom nebu zato što si često i u žirima izbora za ljepotice. Da. Otkud ta suradnja? Ti si novi Sandi Tenum. Da. Sandi je otišao u mirovinu? Zovu mi organizatori pa traže sponzore, traže nekog ko je vizualac. Znaš ti kako je ovo sad zvučalo? I onda je to ugodno s koristim, malo marketinga, malo promocije i malo malo ljepote. Malo skupljenje inspiracija. Malo ljepote. I ljepote malo. Ima se izložbe dosta i vani isto. Evo, malo prije nam je Jasenko bio gost. Bio si sa Prljavim kazalištem na turneji vani, je li tako? Da, imali smo jednu odličnu turneju, uspješnu prije par godina, više se ni ne sjećam koje to godine bilo. Kanada, Australija? Da, Kanada, cijela i Amerika. Bili smo, ja mislim, u 12 gradova. I mogu ti reći da je to ispalo jako uspješno i što se tiče i prodaje slika i novih poznanstava, kontakata, a ujedno smo malo i sve to vidjeli tako da smo spojili ugodno s korisnim na najveće. Super. Da li pripremaš jako izložbu u Zagrebu u skoro vrijeme? Evo sad, pošto je sezona pri kraju i svi negdje pale prema jugu,
tek na jesen, a jedino što pripremam je sutra na večer štilj partiju povodom mog rođendana. To znam, to dolazim. Naravno i Hana dolazi. Naravno. To će biti bolje od neke izložbe, znaš, opuštenije. Kad ćeš imati izložbu u Zagrebu, mi ćemo naravno kao Zejan televizija, naša emisija, mi ćemo to popratiti da ljudi i dalje vide zbog čega si ti najbolji slikar u Zagrebu. Sad ide moja najava. Dečki, molim vas, razmaknite se. Hvala. Na scenu je stupila kraljica, ona je Jelena Rozga, a mi se vidimo sutra u 17:30. Lijepi vam pozdrav. Doviđenja, Hrvoje, hvala. Doviđenja.